Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas ponovo zajedno u najnovijem prilogu iz naše prekrasne Like iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Hvala i ovaj puta svima koji me pratite, komentirate i lajkate moje priloge. Dragi moji, evo nas konačno nakon sedmodnevnih kiša ponovo u našoj dragoj Lici. Zapravo sam danas laganom vožnjom krenuo prema Udbini, koju svi poznajete ili većina vas po našoj pokojnoj Milki, koju smo od milja zvali Crvenkapa. Zapravo je ta pokojna mučenica zaslužna da se za Udbinu zna širom svijeta i neka joj je pokoj vječni. Zima je pa se i Udbina obukla u zimsko ruho. Uvijek se čudimo kad po selima ne vidimo ljude, ali ne vidimo ih ni na Udbini. Upravo ulazim u sam centar Udbine. Ovo ispred mene Udbinska je ljekarna. Sa lijeve strane poznati je kafić Pink Panter. Odmah iza njega sa lijeve strane mini market je Izbor. Sa desne strane je pekara i mesnica Pivac. A ovo ispred mene općinska je zgrada u kojoj se smjestila i Hrvatska pošta. Sa moje lijeve strane poznati je kafić Maja. A ova zgrada ispred mene sa lijeve strane kulturno je informativni centar Udbine. Ovo sa lijeve strane novo sagrađeni je vatrogasni dom. Ispred mene dječje je igralište, a ja skrećem lijevo prema Visuću.
Ovo sa lijeve strane udbinska je osnovna škola Kralj Tomislav. Vraćam se polako u Udbinu, a ovo sa desne strane Udbinski je vodotoranj. Ispred mene jedini je semafor koji je tu najvjerovatnije zbog dječjeg igrališta. Na ovom raskrižju skrećem lijevo u ulicu koja vodi prema benzinskoj pumpi i dalje prema Gračacu. Upravo prolazim pored kuće ili zidine kako je Milka zvala, u kojoj je Milka provodila svoje zadnje dane. Samu Udbinu sa svih strana okružuju prekrasni pejzaži. Ovdje se ponovno vraćam na ulicu koja vodi prema benzinskoj pumpi i Gračacu.
a ovdje se ponovno okrećem i vraćam prema Udbini. U povratku nazad restoran mi je s desne strane Ličko selo. A ovo je zasad jedina benzinska pumpa na Udbini. Upravo prolazim pored zgrade Udbinske šumarije. Na povratku nazad opet sam u centru Udbine. Ovo sa desne strane kafić je Voks u kojem je naša pokojna Milka znala često popiti kavu sa Jelicom i Ilijom. Ispred mene crkva je hrvatskih mučenika, a odmah iza nje dom je za stare i nemoćne. I tako, dragi moji, bila je to Udbina, a mi odlazimo dalje prema Krbavskom jezeru. Cestom D1 preko Jošana prema Korenici i Zagrebu odlazim do Krbavskog polja i novonastalog Krbavskog jezera. Izašao sam iz Jošana i u blizini sam Pečana. I tu ispred mene otvorilo se veliko Krbavsko jezero. Zapravo je ovo jezero nastalo na Krbavskom polju nakon dugih jesenjih kiša. Zapravo nastaje ono iz proljeća nakon topljenja snijegova u planini. I to bi bilo to, dragi moji, u ovom prilogu, iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Zapravo, dragi moji, nastojim da svi moji prilozi budu dokumentarnog karaktera. I da se nekad u budućnosti vidi kako je to bilo nekad u Lici.